Srednja škola Fra Slavka Barbarića uselila je u nove prostorije 2010. godine. Međutim, učenici su koristili prostorije gradske sportske dvorane općine Čitluk, zajedno sa svim klubovima koji djeluju na ovom području. Izgradnja sportske dvorane u sklopu škole od iznimne je važnosti za učenike, ali i profesore ove škole. Dvorana srednje škole doktora Fra Slavka Barbarića znači puno i za školu i općinu. Izgradnja ovog objekta od iznimne je važnosti kako za učenike, tako i za nastavnike. Radi se o najvećoj školi na prostoru Hercegovačko-neretvanske županije koja radi po hrvatskom nastavnom planu i programu. Radovi na sportskoj dvorani neće biti gotovi do početka ove školske godine, pa nastava tjelesne kulture, kao i prethodnih godina, održavat će se u alternativnim prostorijama. Sve ide trenutačno po planu, odrađeni su svi osim krovne konstrukcije. U narednom periodu osigurana su sredstva za izgradnju krovne konstrukcije i otvora, to se nadam da će biti do kraja ove tekuće godine. I to je naš neki plan, da je zatvorimo ugrubo da bi mogli naredne godine aplicirati se na tendere i pokušati zatvoriti financijsku konstrukciju da je osposobimo da djeca mogu koristiti. Uradili smo jednu fazu radova, negdje oko 500 nešto tisuća maraka, sad planiramo u sljedećoj fazi, znači to je urađeni oni grubi radovi, a sad planirano krovnu konstrukciju i otvore. To će isto biti negdje otprilike toliko. I možda još negdje oko 500 tisuća maraka će nam trebati da dvoranu završimo. Investitor ovog projekta je općina Čitluk zajedno s brojnim ulagačima koji su podržali projekt. Koji su prepoznali važnost ovoga projekta i poduprili su ga financijski. Dobili smo sada od Središnjeg ureda za Hrvate iz Republike Hrvatske 800 tisuća kuna, što će nam značajno pomoći u realizaciji tog projekta i završetkom te dvorane. Škola će znači dobiti ono sve što treba, tako da će učenici imati jedne odlične uvjete za odvijanje tjelesne nastave. Investitori projekta vjeruju kako će radovi biti gotovi do početka školske 2023/24. godine, što iznimno veseli učenike koji će napokon dobiti prostor za sportske aktivnosti.